Danas ću vam pokazati jedan od najboljih prirodnih insekticida protiv mrava kojeg možete napraviti za 1 minutu, a koristit ćemo jedan sastojak koje svi imate kod kuće. Osim mrava, ovaj repelent odbija i žohare, lisne uši, komarce, bijele mušice, gusjenice, krumpirove bube, pa čak i miševe. Važno je napomenuti da ih ova metoda neće ubiti, već samo otjerati. Sastojak koji koristimo insekti ne podnose i zato je tako učinkovit. Iako su mravi ključni za održavanje ekosistema, katkad postanu nepoželjni stanovnici u vrtovima i domovima, stvarajući tunele i potencijalno oštećujući imovinu i biljke. Sastojak koji ćemo koristiti su svima nama poznati klinčići. Možete ih usitniti u mlincu i sipati po dvorištu ili pomiješati sa vodom i špricati vrt i dvorište. Mravi će vrlo brzo otići. Prijatelji, pogledajte i naš sljedeći video na vašem ekranu. Hvala vam, pozdrav!